Znači, sadržaje koje donosi projekt Atri znanja Veleučilišta u Karlovcu su ti da studenti praktično sudjeluju u istraživanjima, da stručnu praksu obavljaju na veleučilištu i s druge strane da gospodarstvo može koristiti usluge naših laboratorija, prvenstveno kroz pivarski sektor, a onda kasnije još nekih dodatnih analiza. Poboljšali smo varionicu, malo smo dogradili fermentacijski podrum sa nova tri fermentora, sa novim ovim uređajima i na kraju u zadnjoj prostoriji smo dodali i filtar za pivo, propagacijski tank za kvasce i punilicu za pivo, što prije nismo imali. Reakcije studenta su više nego dobre, jedva čekaju da počnu kuhati, da se počnu baviti sa proizvodnjom piva. Do određenog trenutka samo slušaju u teoriji na mojim predavanjima, što im možda ponekad bude malo i dosadno. Onda kad dođu ovdje, onda zapravo uživo vide kako to svojim rukama mogu napraviti svoje pivo. Nije loše. Nalazimo se u fizikalno-kemijskom laboratoriju koji je prvenstveno namijenjen za znanstveni i istraživački rad, ali naravno isto tako i za studentske vježbe. Laboratorij, isto kao i pivovara, je sufinanciran sredstvima Europske unije i u njemu se nalazi prvenstveno i većinom nekakva analitička oprema za analizu piva, ali naravno sa tom opremom se može analizirati i sva druga hrana. Realizacijom projekta Atri znanja vrijednosti 39 milijuna kuna poboljšani su kapaciteti za istraživanje, razvoj i inovacije Veleučilišta u Karlovcu u području prehrambene tehnologije s posebnim naglaskom na smjer pivarstva. Kroz projekt je rekonstruirana zgrada veleučilišta, a adaptirano je i proširena mini pivovara, te su uređeni kemijski, mikrobiološki i senzorni laboratori, kao i potkrovlje u kojem se sada nalaze knjižnica, čitaonica, praktikum i kabineti. Kroz projekt je također uređen i natkriven atri, te je tako stvoren prostor za održavanje znanstvenih i stručnih seminara i konferencija, a sam atri je ujedno interpretacijski centar s edukativnim i informativnim sadržajima u području pivarstva, a koji je dostupan svim zainteresiranim posjetiteljima.